Prvo Sanaderovo svjedočenje je trajalo otprilike oko 2 sata. Tako je, dobar dan Branko, dobar dan poštovani gledatelji, evo javljam se ispred Remetinca, ovdje su još uvijek novinarske ekipe iako su se malo prorijedile, naime prije otprilike sat i pol iz ove zgrade izašli su odvjetnici, prvo ispitivanje i sučeljavanje Ive Sanadera s istražiteljicama USKOK-a trajalo je nešto više od 2 sata, počelo je oko 13 sati, koliko za sad znamo, prva je tema bila afera Fimi Medije, agencije uz pomoć koje su Sanader i njegovi suradnici isisavali sredstva, novce iz javnih poduzeća, iz državnih firmi i preljevali ih ili na svoje privatne račune ili na račune HDZ-a. Kako nam je rekao odvjetnik Ive Sanadera Čedo Prodanović, Ivo Sanader danas je samo iznio svoju obranu, nije odgovarao na dodatna pitanja istražiteljica, no najbolje da na početku ovog javljanja poslušamo izjavu Čede Prodanovića koju je dao nakon izlaska iz Remetinca. Pa ispitivanje je prošlo kao što ona obično idu, dakle u odnosu na inkriminacije koje su postavljene, koje vi znate. On je dao obranu koju vam mi ne možemo iz razloga tajnosti postupka nešto detaljnije reći, odnosno ništa. Osim dojma da je on to govorio na način kao što inače nastupa, znači vrlo uvjerljivo sa dosta argumenata, a naravno naš dojam nije presudan u svemu tome, ali naš dojam je vrlo povoljan. Mi nismo ovdje došli otkrivati istinu tužiteljstvu, ono je zaduženo da utvrdi istinu, mi se branimo i ne želimo im ni na koji način olakšavati njihov posao. Inače, tijekom cijeloga dana ovdje ispred, a očito i unutar zgrade pritvora u Remetincu, vrlo je živo. Branitelji Ive Sanadera ovdje su od jutra. Naime, prvo su išli na konzultacije kako bi s Ivom Sanaderom dogovorili posljednje detalje obrane. Zatim u zgradi Remetinca bili su i USKOK-ovi djelatnici koji su morali pripremiti sobu za saslušanje, jer naime, kako smo saznali, sva saslušanja pred USKOK-ovim istražiteljima moraju se snimati na 3 CD-a. Jedan za sud, jedan za USKOK, jedan za branitelje. Ipak do 13 sati sve je bilo spremno i ispitivanje je počelo. Čuli ste Čedu Prodanovića, Ivo Sanader branio se argumentima. Inače, dakle, prva tema Fimi Medije, agencije u kojoj su već govorili Nevenka Jurak i Barišić, dakle, prokazivali su Ivu Sanadera da je bio, dakle da je naređivao suradnju državnih poduzeća upravo s tom agencijom koja je onda prosljeđivala sredstva u stranku ili na privatne račune. Inače, ispitivanje pred USKOK-ovim istražiteljima inače se naravno održava u Gajevoj ulici u zgradi USKOK-a, no zbog Sanaderovog lošeg zdravstvenog stanja ovoga puta u posljednji trenutak odluka je pala da se ispitivanje održi ovdje u Remetincu. Prilikom ulaska u Remetinac prije istraživanja odvjetnik je pojasnio detalje zdravstvenog stanja Ive Sanadera koji već duže vremena ima problema s nogom. U zadnje vrijeme to se pogoršalo, probudile su se i sumnje da je možda riječ o sepsi. Poslušajmo izjavu Čede Prodanovića koju je novinarima dao prije ulaska u Remetinec. Razlog zašto je to u Remetincu je loše stanje zdravstveno gospodina Sanadera, dakle s njegovom nogom nije dobro. Mi smo sad obavili neke konzultacije s liječnicima, odnosno javili su nam se sami neki specijalisti koji upozoravaju da bi to moglo imati puno ozbiljnije razmjere i sada ćemo vidjeti sa upravom zatvora, dakle da se to ispita zaista sa punom ozbiljnošću, možda sa magnetskom rezonancom kao što nam se sugerira, jer ovo predugo traje, a da nema nikakvih poboljšanja i postoji neka opasnost možda i od sepse ili tako nešto. Hoće li prozvati neke ljude? Nemojmo govoriti o tome. Prvo, mi ne možemo govoriti o obrani kao tako jer je postupak tajan, a s druge strane čuli ste jučer, dakle nismo promijenili od jučer do danas mišljenje, nećemo ni na koga bacati krivnju, mi se branimo činjenicama koje
idu njemu u prilog, a bez želje da bilo kog drugog kriminaliziramo. Čuli ste što je odvjetnik Ive Sanadera rekao i o njegovom zdravstvenom stanju, ali i o taktici koju će primijeniti u obrani. Dakle, kao što smo već rekli, danas je na dnevnom redu bila Fimi Medija. Ni bolesna noga USKOK-ove istražiteljice nije spriječila da ispitaju Ivu Sanadera. Kako saznamo, dogovoreno je da on sutra krene put Svetošimunske bolnice gdje će mu, dakle, liječnici obaviti nekakve dodatne pretrage. Isto tako smo saznali da bi u srijedu trebao biti ispitan i o Hypo aferi. No prije nego što vam kažem nešto o dodatnim aferama o kojima će istražitelji ispitivati Ivu Sanadera, Klaudija Kežić pripremila nam je prilog da nas podsjeti na aferu Fimi Medija o kojoj je danas bilo riječi u ovoj zgradi iza mene. Fimi Medija Pandorina je kutija bivšega premijera Ive Sanadera. Naime, prva je to afera koja je ime velikog vođe dovela u izravnu vezu s korupcijom kojoj danas, čini se, nema kraja. O sastanku u Banskim dvorima, na kojemu je direktorima javnih poduzeća naređeno da sve marketinške usluge naručuju od tvrtke Nevenke Jurak, prvi je progovorio Damir Mihanović. Sastanak je bio u proljeće 2007. godine u Banskim dvorima. Nakon toga sastanku slijedio drugi sastanak u Carinskoj upravi u Zagrebu. Ubrzo su počeli procesi zaključivanja ugovora preko tvrtke Fimi Medija, sve vodi tadašnji šef carine Mladen Barišić. Izvlači se novac iz državnih tvrtki. Za 2,5 godine oštetili su hrvatski proračun za najmanje 80 milijuna kuna. Jedem kratko i što mogu reći da sve moje povezivanje, upletanje moga imena oko ovih medijskih natpisa odbacujem kao neodgovorne, neistinite i to je jedino što mogu reći. I vlasnica Fimi Medije Nevenka Jurak odbacivala je te tvrdnje. Gospodin Barišić je moj dugogodišnji prijatelj. Poslove mi nikako, ni izravno, niti neizravno nije sređivao poslove, niti nije mogao namještati, dakle, natječaj. No onda je krenulo. Počeli su padati jedan po jedan. Nevenka Jurak završava u Remetincu. Slijedi je Darko Beuk, bivši direktor Hrvatskih šuma, a onda i bliski prijatelj Nevenke Jurak i Ive Sanadera, Mladen Barišić. Uhićenje Mladena Barišića potvrda je naših teza o vrhu HDZ-a kao piramidi kriminalne organizacije koja je iskoristila državne tvrtke kao bankomat kojim je financirala svoje osobne i stranačke interese. Barišić je propjevao o vrećama novca koje je od Nevenke Jurak nosio Ivi Sanaderu, a kada već tone, za sobom je povukao i druge. Među njima šeficu računovodstva HDZ-a Branku Pavošević koja je uhićena. Isključivo po uputama Ive Sanadera, meni bi Branka Pavošević svaki mjesec rekla kolike su potrebe stranke za taj mjesec, te je li ostalo nešto nepodmirenih troškova od prošlog mjeseca. Pavošević je 16. osumnjičena u slučaju Fimi Medija, a što će o putu novca iz crnih fondova reći bivši premijer, svi s nestrpljenjem očekuju. A nekima možda san neće lako na oči od straha koga bi posrnuli premijer mogao povući za sobom. Evo i na kraju ovog javljanja iz Remetinca, samo da našim gledateljima ponovim, dakle, bivšeg premijera i predsjednika vladajuće stranke USKOK tereti u nekoliko korupcijskih afera. I to radi udruživanja, radi počinjenja kaznenog djela te primanja mita. Sve sumnje izrečene na svoj račun iz pritvora u Salzburgu proteklih 7 mjeseci preko svojih branitelja Ivo Sanader je u više navrata odbacio, najavivši aktivnu obranu. Njegov odvjetnik Čedo Prodanović najavio je bez oklijevanja da će za svjedoke pozvati visoke vladine dužnosnike, moguće i samu premijerku, iako je naglasio da bivši premijer nije došao u osvetničku misiju. Analitičari ipak vjeruju da će nakon njegova iskaza optužnica biti dodatno proširena, jer postoje osnove da Sanader spomene još pokoje ime i detalje koje treba istražiti. Podsjetimo, osim Fimi Medije, istražitelji će se baviti i aferama vezanim uz Dioki, HEP, JANAF, Hypo banku, dakle već u srijedu je najavljeno ispitivanje o Hypo banci, ali i o aferama uz primanje mita poput onog makarskog poduzetnika Marijana Primorca u vidu BMW-a. Treba se istražiti i Sanaderova povezanost u prodaji većinskog dijela INE mađarskom MOL-u. I posljednja 7. afera koja se spominje da ju je USKOK otvorio i ona je vezana uz crne fondove HDZ-a zbog koje je neki dan
uhapšena i bivša blagajnica vladajuće stranke. Eto, dakle, u srijedu je sljedeće ispitivanje, sutra vjerojatno premijer Sanader ide na dodatne pretrage, a o detaljima u našim sljedećim informativnim emisijama. Branko? Majo, hvala ti na ovome iscrpnome javljanju.